koja je kroz 10 vjekova imala desetine okupatora i neprijatelja. Svi su dolazili ko iz blizine, ko iz daljine, ama su se svi vrnuli poraženi. Međutim, za sve te vjekove Crna Gora nikada nije i očito nikada neće poraziti svoga najvećega neprijatelja, domaće izdajnike. Ne, to ne. U svakom vremenu ih je bilo. Onih koji su više voljeli tuđi vagan i tepsiju, tuđu državu i sve tuđe liše onoga svojega što mu je od majke, što mu je od oca, što mu je od predaka. E pa, Crna Gora je imala vazda svoje u svijetu poznato oro ili crnogorsko kolo. U njemu su momci i djevojke igrali i prstenovali se. Imala je još jedno kolo, tužno kameno, kada se u dane žalosti udaralo kameno kameno. Ali istorija je zapisala jedno od najsramnijih kola u civilizaciji, ne samo u Crnoj Gori na našim prostorima, a to je krvavo, sramno kolo koje se prije 80 godina igralo ovdje na ovome svetome mjestu naše prošlosti, a igrali su ga. Oni koji su izdali heroje Nikolu Đurkovića, čije ime nosi ovaj trg, ali nema ni biste, niti bilo čega drugog. Sava Ilića, Šarenca, Pavičića, protiv njih su se borili italijanski okupatori zajedno sa domaćim izdajnicima koji se zadovijek zovu istim imenom. Četnici. Izdajnici. Njima je mjesto heroja dojavili su popovi, ali se mora reći srpski popovi. Moramo u zemlji gdje važi s navodicima sloboda riječi govoriti riječima istine. Rekao, ovdje je bilo sramno kolo oko vojničkih uniformi čuvenih naših partizanskih boraca. Igrali su ga domaći četnici, dok su se okupatori tome čudu čudili, jer to oni nikad niđe viđeli nijesu. To kolo, nažalost, Crna Gora i Jugoslavija je zaboravila. Jugoslavija koju su stvorili najbolji, a uništili skoro oni najgori. Nije u boljoj situaciji ni Crna Gora sad, moraju je stvarati i braniti ponovo najbolji. Ovdje je bilo kolo mržnje. Ovdje nikada ne smije i neće biti kolo mržnje. Ovdje su bile crne uniforme s onim mračnim znakovima na kapama. A mi smo danas sa omladinom, mi smo danas sa porukom mira, sa porukom mira Crne Gore, jer sa cvjetovima. Jer, dragi moji, čuju oni nas, ali mi nemamo prava da čutimo. Moramo svi da govorimo, jer Herceg Novi nije ničija prćija. Herceg Novi je bokeški biser, Herceg Novi je crnogorski grad, bio, bit će i ostaće, bez obzira ko će u njemu kada stolovati. Jer mnogi su stolovali pa su se doma vrnuli, ali ne baš čistoga obraza. Nijesmo mi kao Savez boraca NOR-a i antifašista Crne Gore tu da u ovom vremenu dižemo ustanke.